Totalni remont dogodio se u Našicama nakon sezone u kojoj se vjerovalo da se može napasti Zagreb i uhvatiti barem jedan trofej. Iako europski nastupi su bili na zavidnoj razini i vrlo uspješni za Nekse, koji se je dobro pozicionirao na rukometnoj mapi. Smjena Tamša možda je najviše utjecala na samu završnicu gdje su pokušali sa Veselinom Vujovićem, no dogodio se potpuni promašaj. Spominjala su se tu imena bivših izbornika Goluže pa Červara, no otišlo se u drugom pravcu. Sada smjena nakon 5 godina u klubu sportskog direktora Vedrana Zrnića govori o potpunom zaokretu. Što su smislili, tek ćemo vidjeti, a Nekse su napustili Mario Tomić, Predrag Vejn, Fahrudin Melić, Ivan Sršen, Gianfranco Pribetić, Andraž Velkavrh, Lovro Jotić, Adir Koen, Ante Gađa i Marko Račić. Također, reprezentativni vratar Dominik Kuzmanović trebao bi završiti transferom u njemački Gummersbach. Ovom prilikom se i zahvaljujem svima dosadašnjim igračima i sportskom direktoru Zrniću i bivšim trenerima na radu. I evo, mi okrećemo novu stranicu i veselim se sljedećoj sezoni i već siguran sam da će biti puno novih uspjeha i veselja. Nekse je predstavio 7 novih rukometaša koji će od iduće sezone nositi dres našičkog kluba. Najzvučnija prinova svakako je 24-godišnji hrvatski reprezentativac Tin Lučin, koji stiže iz poljskog prvaka Wisle Plock, za koju je ove sezone u Ligi prvaka zabio 76 golova te tako bio najbolji strijelac u klubu. Očekivanja su uvijek najviša. Mislim da kao svaki sportaš u svakoj utakmici želiš pobijediti, svako natjecanje koje igra želiš pokušati doći što dalje je moguće, ali prije svega moramo dobro raditi, moramo krenuti pripreme jako, moramo se uigrati, dosta novih igrača, bit će puno posla. Ali evo, stvarno se veselim početku, stvarno sam sretan što sam ovdje i hvala još jednom ljudima iz kluba što su mi ukazali povjerenje i što su napravili sve što su mogli da me dovedu. Isto tako u Nekse se vratio 33-godišnji pivot Krešimir Kozina, koji je zadnjih 9 sezona igrao u Bundesligi. Radi se o osvajaču brončane medalje s Hrvatskom na Europskom prvenstvu 2016. a za Nekse je već igrao od 2011. do 2013. godine. Jako se veselim povratku u Našice. Imao sam ovdje, došao sam kod 20-godišnjak, sam došao prvi put. Imao sam jako lijepo razdoblje. Ostalo mi je puno prijatelja koje sam vidio da su ta prijateljstva još dosta relativno svježa i sretan sam, kažem, što se vraćam, imam jako puno motiva i očekujem da će klub i dalje rast, kao što je svih ovih godina rast. Uz Kozinu će na poziciji kružnog napadača zaigrati Poljak Janek Klimkov. Haseljić igraće na poziciji desnog krila, a u Nekse stiže iz Gorenja gdje je proveo punih 8 godina. Uz mlađeg brata Ognjena, koji se već dobro uklopio u našičku momčad, od iduće će sezone u dresu Neksa igrati i njegov stariji brat Aleksandar Cenić, desni vanjski koji je u Našice stigao iz Dinama Bukurešt. Predstavili smo 7 igrača, sa nama nije još Leon Vučko koji je potpisao za klub i kojega ćemo predstaviti, ali zbog svojih obaveza sa klubom sadašnjim u Francuskoj nije mogao doći i radimo na još 2 transfera, čime bismo zaključili transfernu listu za sljedeću sezonu. Iz Poreća će u Našice preseliti 22-godišnji lijevi vanjski Lucijan Krajcar, a priliku za razvoj po uzoru na vratara hrvatske reprezentacije Dominika Kuzmanovića dobit će 17-godišnji Antun Šarić, koji je u Nekse stigao iz Rudara. Predsjednik kluba Josip Ergović otkrio je da se pregovara s još 2 igrača. Veselim se 25.7. da zajedno se pozdravimo i da oni krenu sa pripremama i da, eto, nadam se samo da će biti čim više zdravlja, da neće biti ozljeda i ponavljam da ćemo imati uspješnu sezonu.